Znači, prema istraživanju iz 2010. a nisu se stvari bitno promijenile od tada ili gotovo su se nimalo promijenile, u Hrvatskoj su 32 organizacije civilnog društva koje se same deklariraju da pružaju podršku ženama i djeci žrtvama obiteljskog nasilja. Mi kad smo radili to istraživanje imali smo tri uvjeta. Jedno je da nisu vjerske i političke, drugo je bilo da rade najmanje 2 godine i da imaju najmanje 10 savjetovanja mjesečno. Znači da imamo u toj cijeloj priči nekakav standard i identificirali smo 32 tada, što je premali broj i prema standardima Vijeća Europe nama nedostaje zapravo još 10 centara za seksualno nasilje. Nedostaje nam barem jedno, tada je bilo 632 mjesta u skloništima. Nedostaje nam jedna telefonska linija za sve oblike nasilja nad ženama koja bi radila 7 dana u tjednu 24 sata dnevno. A što se tiče rasprostranjenosti, tada je bilo 6 županija koje nisu imale niti savjetovalište, niti sklonište. Danas je taj broj smanjen na 5 jer je u Krapinsko-zagorskoj županiji ponovo zalaganjem organizacije civilnog društva CESI otvorene SOS telefon, ali znači u ovih 5 županija i dalje ne postoji nikakav servis za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja. Mislim da je vrlo poželjno da se oslonimo na nevladin sektor iz razloga što nevladin sektor između ostalog zapošljava u širem krugu svojih i svojih djelatnica i djelatnika vrlo stručne osobe, vrlo osposobljene osobe, a još jedna bitna stvar je između ostalog da te osobe imaju volju i žar da to rade. A mislim da institucije koje bi se trebale osloniti u nekom segmentu su preopterećene sa svim tim i mislim da bi ono dobro što nevladin sektor nam daje trebali iskoristiti i što više se osloniti, ali naravno stvarno da ih trebamo ojačati. Mi nevladin sektor moramo ojačati da bi mogli iskoristiti one potencijale koji su nam spremni dati. Of which I was necessary part, mišljam što mi brine, jeste da li društveno uređenje dozvoljava i omogućava razvoj sestrane ličnosti. Posnik si body with dead civilian to kiss one of the most brutal Serbian warlords. Ne, nisam se prije misla baviti imam biljene plaće, što je baš bio odgovor na poziv i na konkurs svog Svemine zapravo. Vrlo je zanimljiv slučaj. Biljana Plavšić je stvarno vrlo zanimljiv slučaj, zato što je dakle, na osnovu cijele te nekakve fame o njoj kao o pokajnici, koja je u isto vrijeme za vrijeme dakle, izražavanja kazne već bila poučena s njene strane, kao ženi, i kao nekoj obrazovanoj biologinji za Boga koja cijelo vrijeme ima zapravo izjave koje su apsolutno ono, fašističke o genima, pokvarenim genima muslimana, Hrvata, o genima koji se miješaju. Dakle, ona čak pokušava s te naučne strane da opravda zapravo ono što se dešavalo. Bilo je grozno gledat kako malo godina na kraju je dobila. I koliko je na kraju zapravo cijelu kaznu izdržala u švedskom zatvoru koji je po jednom od članaka, koji isto bio dio performansa, nazvan bio zatvor sa 5 zvjezdica.